Za početak, kako si formi? Moja forma ide uzlaznom putanjom, onako kako smo i trener ja planirali. Nemam ozljeda, što je najvažnije, u miru se mogu pripremati. Učio sam nove elemente, jedan od tih elemenata ću baciti u vježbu, tako da mogu reći da ću biti spreman za svjetsko prvenstvo 100%. Za svjetski kup u Osijeku još je dosta rano, pa ću biti malo manje spreman, ali opet dovoljno da se borim za medalju. Mi se isto tako nadamo, cijela ekipa Sporta nedjeljom, da ćeš ti to ostvariti. Kako su očekivanja od Osijeka? Svjetski kup u Osijeku je moje najdraže natjecanje i jedno najveće gimnastičko natjecanje u svijetu. U Hrvatskoj najveće natjecanje, doći će našari cijelog svijeta, jaka konkurencija. Imam već nekoliko medalja iz Osijeka, naravno želja mi je i ove godine popet se na postolje u Osijeku i pokazati našoj publici čime se ja to bavim. Zapravo svi mi, hrvatski gimnastičari, da pokažemo kako to izgleda. Evo, koncentriramo se ipak na ovo svjetsko prvenstvo, od kada se održava i na kraju krava sa kojom vježbom ćeš nastupiti tamo? Svjetsko prvenstvo održava se zadnji tjedan u listopadu u Glasgowu i tamo idem sa vježbom startna ocjena 6.9, što je do sad moja najveća startna ocjena. Ja imam dosta čistu izvedbu, moj start ocjene nije najveći, ali s obzirom na to da mogu lijepo izvesti vježbu, to bi moglo biti dovoljno da se borim za medalju. Kako će biti konkurencija, što očekuješ od tog natjecanja? Na svjetskom prvenstvu svi dolaze, svi maksimalno spremni, svi se bore za odlazak u Rio i tako da nema nikakvih kalkulacija, tamo moram ići na sve ili ništa, puno riskirati, ali evo, do sada sam isto riskirao, to mi se isplatilo, osvajao sam medalje, takvim pristupom ići ću i na ovo svjetsko prvenstvo, pa ćemo vidjeti kako će završiti. Zapravo nedostaje ti samo još olimpijska medalja iz Rio? Tako je, nevjerojatno, lupio sam skupiti dvije europske, jednu svjetsku medalju, mediteranske igre. Zapravo sve medalje osim olimpijske, a ovo je put prema olimpijskim igrama i naravno prema tom mom cilju da skupim i tu olimpijsku medalju. Evo, sve više sponzora. Tako je, evo, osim Red Bulla koji je moj glavni sponzor već dugi niz godina, sada se u ovo uključio i Audi, još jedan premium brand. Zaista mi je drago da mi je ustupio i vozilo na korištenje, da ćemo surađivati, raditi različite projekte. Osim Audija tu je i Tag Heuer, jedna premium marka satova koja se uključila. Što mi je drago ne samo zbog mene, nego i zbog sporta, jer kada takvi brendovi dođu u suradnju sa nekim, znači da su prepoznali stvarno kvalitetu i ne samo gimnastičara, nego i tog sporta. I drago mi je da je tako i nadam se da će toga biti još više. Puno hvala. Molim.